Počeli smo na način da smo detektirali 3 ključna problema u Hrvatskoj, odnosno rekao bi slobodno u Europi i u svijetu. To je otuđenost pojedinaca od Boga, krive, odnosno iskrivljene svjetonazorske vrijednosti i također nedostatak kompetentnih lidera, odnosno vođa. Jako dobro. I meni poticajno nisam čuo da je prioritet rodna ideologija niti zaštita životinja. Ovaj tjedan se održava okrugli stol o dobrobiti kokoši, dakle chicken welfare, nije vic, dakle bave se time. To je stvarnost i to se polako i nameće Hrvatskoj. Oni imaju potrebu moralno djelovati, ali očito je iskrivljena slika što je bitno i ono što smo rekli, ljudsko biće više nije u fokusu, a kamoli nerođena djeca. I mislim da Hrvatska stoji puno bolje u odnosu na druge zemlje. Evo što ja vidim, barem se kod nas o tome govori, nameće se i woke, ne može se dovoljno upozoravati na opasnost ove ekipe. Možemo, oni su nastali zbog toga i mislim da senzibiliziranje mladih je jako bitno i vaša zapravo uloga. Volimo citirati Merca, koji je inače naš zaštitnik, koji je rekao da su katolici dužni pred Bogom ljubiti svoju domovinu i raditi više nego itko drugi na procvatu domovine. Pa da bismo ljubili, da bismo radili, moramo biti hrabri, moramo biti odvažni, moramo biti utemeljeni, moramo biti spremni sukobiti se sa onima koji nemaju naš stav, moramo biti otvoreni također da možda mi kao mladi ljudi nemamo puninu informacija, nemamo uvid u sve i pogotovo ako mladi ljudi gledaju, evo, predlažem, odnosno preporučam im da se uključe u neke zajednice, uključe se u neke organizacije, udruge.